glava 12. A Job odgovori i reče, da, vi ste ljudi i s vama će umrijeti mudrost. I ja imam srce kao i vi, niti sam gori od vas i u koga nema toga. Na podsmijeh sam prijatelju svom, koji kad zove Boga, odzove mu se. Na podsmijeh je pravedni i dobri. Bačen je luč po mišljenju srećnoga onaj koji hoće da popuzne. Mirne su kolibe lupeške i bez straha su koji gnjeve Boga. Njima Bog daje sve u ruke. Zapitaj stoku, naučit će te, ili ptice nebeske kazat će ti, ili se razgovori sa zemljom, naučit će te, i ribe će ti morske pripovijedati. Ko ne zna od svega toga da je ruka Gospodnja to učinila? Kojemu je u ruci duša svega živoga i duh svakoga tijela čovječijega. Ne raspoznaje li uho riječi kao što grlo kuša jelo? U staraca je mudrost i u dugom vijeku razum. U njega je mudrost i sila, u njega je savjet i razum. Gle, on razgradi i ne može se opet sagraditi. Zatvori čovjeka i ne može se otvoriti. Gle, ustavi vode i presahnu. Pusti ih i isprevrću zemlju. U njega je jačina i mudrost, njegov je koji je prevaren i koji vara. On dovodi savjetnike u ludilo i sudije obezumljuje. On razriješuje pojas carevima i opasuje bedra njihova. On dovodi knezove u ludilo i obara jake. On uzima besjedu riječitima i starcima uzima razum. On sipa sramotu na knezove i raspasuje junake. On otkriva duboke stvari ispod tame i izvodi na vidjelo sjen smrtni. On umnožava narode i zatire ih, rasipa narode i sabira. On oduzima srce glavarima naroda zemaljskih i zavodi ih u pustinju gdje nema puta da pipaju po mraku bez vidjela i čini da tumaraju kao pijani.